Pozdrav! Veselim se što te mogu pozvati na besplatnu Zoom radionicu poslovnog engleskog koja će se održati od 17. do 18.1.2025. a na njoj ću ti pokazati kako se možeš predstaviti na poslovnoj konferenciji, networking eventu, razgovoru za posao, kako da postavljaš pitanja u poslovnom okruženju primjenom uobičajenih engleskih fraza i poveznica i uopće radit ćemo na poboljšanju tvoje konverzacije na engleskom. Ova radionica dio je serije besplatnih Zoom radionica uživo pod nazivom Talking English, a namijenjena je zaposlenicama i privatnim poduzetnicama i organizirat ću ih svaki drugi tjedan od 17.1. do 2.3.2025. i to od 18.30 do 20 sati. Cilj mi je da ti pomognem da poboljšaš svoj engleski, da napreduješ dalje na poslu, da ostvariš nove poslovne suradnje ili proširiš tvrtku na vanjsko tržište. Prijavi se na linku u komentarima. Vidimo se!